Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo u obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 161, Sveti Mihovo. Visok je 1245 metara i nalazi se u regiji broj 19, Biokovo i Zagora, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti iz mjesta Bokšići, gori već na planini, to je u Splitsko-dalmatinskoj županiji, i onda idemo prema vrhu. Ovo je za vas, ako ste tek sad počeli vaš obilazak, za vas je to vrh u regiji broj 19, a za mene je to naknadno dodani vrh. Budući da sam ja serijal počeo prije 5 godina, neki vrhovi su izbačeni, neki dodani u Hrvatsku planinarsku obilaznicu, tako da ovo je za mene naknadno dodani vrh. Zato je i broj 161. Evo, sad prije nego što krenemo, da vidimo našu komut rutu, otprilike gdje smo se to parkirali, koju ćemo hodati, šta bi sve mogli vidjeti, će kao i uvijek ruta. Ruta, znači vrh 161, to je naknadno dodani vrh za moju knjižicu u regiji Biokovo i Zagora, vama je to normalni vrh u toj regiji. Visok je 1245 metara, znači Sveti Mihovo 161. Evo, imate autoput prema Pločama i prema Južnoj Dalmaciji, poslije Splita. I ovdje je, to su neki izlazi iz autoputa, vidite naselje Zavojane. I tu idemo po ovom putu. Ovdje. I tu su Bokšići, Pivci. Tu negdje ćemo se parkirati. I onda idemo u obilazak vrha Sveti Mihovo i na pola puta, ili bliže početku, je Studenka, planinarska kuća. Očekivano vrijeme uspona, 1 sat 35 minuta, 7,22 km, 560 metara gore i isto toliko dolje. Da. Ovdje nisam baš mogao isplanirati rutu tu do Studenke i do vrha, tako da ovaj plan sam snimio, zapravo već sam obišao vrh, tako da ovo vam je zapravo, evo tako vam izgledaju rute kad obiđete vrh, vidite, onda je malo cikcar, znači to je mobitel snimio tako, to je obiđena moja ruta Studenke i ovdje. Evo, to sam već obišao, ali mi sad gledamo plan. Jer sad, nakon ovoga, slijedi video. Znači sad, nema, ko u planu, sad nema, onako lijepo se ne vidi kakav je teren i to, ali vidimo profil uspona. Tu od naselja do planinarske kuće Studenka su, pa relativno lagano, ima tu i ta malo uspona, ali ne prestrmih. I ovdje od Studenke prema ovdje, sad dobro, ja sam već obišao pa znam, ima dosta neprohodnog i teškog terena, visoko raslinje. Iako izgleda dosta ravno, ali dosta je zahtjevno zbog raslinja. I onda ovdje počinje strmi uspon, ovo je neka kao prečica, ovo da ide staza, ali sad je i ovdje označeno. I tu vam je, vidite, dosta strmo, 40%. Zapravo skroz do vrha strmo, znači kad dođete tu do ove prečice pa do vrha vam je cijelo vrijeme strmo, skroz do vrha. I još ako vas zanima, imate 1, 2, 3, uglavnom tu kad hodate onda vidite vrh, onda dođete, onda drugi vrh i onda treći je pravi. Da, tako to izgleda kad to obiđemo. Od vode, 3 litre vode, ljeto, vruće je dosta bilo, znači treba vam odjeća za ljeto, ja imam svoju legionarsku kapu da me štiti od sunca, duge rukave, pustinske rukavice, to je sve prozračno, visoka UV zaštita. I nogavice dolje duge, naravno duge hlače.
I to je to od hrane, možete si uzeti sendviče, možda energetsku pločicu neku ili nešto, pogotovo ako možda drugi alternativni smjer vam je ovdje iz podastine. E tu je podastine, pa ovdje, možda je tu i zahtjevnije jer je više uspona, iako je ovdje bilo zahtjevno zbog teškog terena. Evo, to je otprilike to. Ja sam već obišao, ali vi ćete sad vidjeti video. Ovo je plan, pa idemo u obilazak vrha Sveti Mihovu. Idemo, krećemo. Tu smo, evo, stigli smo, parkirali smo se i do ovdje je dosta, dosta teška vožnja. Uglavnom je ovako betonirano ili asfalt. Evo, tamo smo stigli. Ali je većinom je strmo i većinom su velike provali, da vam budem iskren. Evo, tamo kad se dođe do onog stupa, onda ajde do nekoj. Sad smo tu, selo se zove Bokšići. I sad ćete vidjeti, idemo ovdje gore, vjerojatno vrh. Planinarske oznake. Da nađemo. Da pokrenemo rutu. Evo, 2 sata i 30 minuta do vrha. Našao sam. Pokrenut ćemo navigaciju. Malo idemo drugčije nego sam u ovom planu to napravio. Vidjet ćete dobar plan. Iako nešto komut zafrkava, dok sam htio ovaj plan napraviti. Prvi cilj nam je planinarska kuća Studenka. Tako da sad krećemo, oznake su tu. Sveti Mihovo, podastine. Samo da uzmem štapove. A ovdje nije prevruće, 10 sati. Nije prevruće, ali je sunce dosta jako. Evo, tu je zabranjeno lopovima i sužem. Čovjeku znači dolaze i provaljuju. Ja tu odmah na ulazu u selo sam parkirao, ima baš dosta mjesta, pa valjda neće niko smetati. Sumnjam da ima baš puno stanovnika. Vidimo, se opće ide ovuda. Ili se ide gore baš onom čovjeku. Ne vidim nigdje planinarske oznake nijedne. To je neko kao mjesto. Vjerimo rutu. Lijevo. Više ovako malo lijevo. Kroz naselje. Ču vjerojatno ovdje dolje. Pretpostavljam. Na ovom rubu kamena. Šta je staro selo Bokšić? Tako nešto piše. Ovdje je čak pokošeno. Znači neko je dolazi tu. Na planini smo. Mislim da je start na nekih 800 metara od prilike. Znači već smo sad dosta visoko. I ne znam ako ću imat snage i to, možda vam snimim povratak odavde, spuštanje s autom dolje. Vidjet ćete, pa da vidite kako je
strmo. I kakve su provalije i kakva je teško uska cesta i neka kućica. Ima puno kućica, čak i kućne brojeve i sve. To izgleda bilo veliko selo nekada. Se provlačimo kroz visoko gremlje i do vrha Sveti Mihovil vidim ima još jedan put koji vodi iz Podastina dolje i više su kao serpentine i tako nešto, ali ovdje ako idete ovim putem onda ima planinarska kuća ili sklonište ili tako nešto. Zdenka, mislim da tako se zove, kuća. Ovdje je dosta dobra staza, kad smo još blizu naselja, tu vjerojatno i stanovnici prolaze. A siguran sam da je imao najmanje jednoj kući nekog, jer je gore pas lajao, tamo gdje smo se parkirali. Znači, ako je pas, onda neko je hrani psa. Tako da, mora da je neko tu. Evo, ovo vam je početak. Pa da vidimo kako će biti dalje. Da, idemo dalje. Prvi cilj, planinarska kuća ili sklonište, vidjet ćemo kad dođemo, nema baš ni u nekim rutama opće ucrtana ta kuća, tako da vidjet ćemo. Idemo tu na putu, evo nailazimo na još jednu kuću, čak su ostaci vrta tamo, i veliko drvo ovdje ispred, to daje hladovinu. Čak je zaključeno s lokotom, znači neko i dolazi ovamo vjerojatno. Zamislite, tu prvo morate tamo do sela i onda još morate ovdje hodati do ove kuće. Ovo je baš udaljeno od svega. A do sela gore je teško doći, kamo je pak ovdje. Sve smo bliže toj kući Studenki ili sklonište Studenka. Pa evo, nastavljamo, još uvijek je rađena staza. Siguran sam da je skroz do kuće rađena staza, a poslije toga tamo, ne znam. Vjerojatno i tamo dosta dobra staza, možda su ljudi hodali do Podastina tutu. Evo, idemo dalje prema vrhu, penjemo se. Gotovo smo kod kuće, još malo, ali evo ovdje piše voda. Pa da vidimo, tu vam je voda, par metara prije kuće. Ovdje je nešto kao šaht. Vidite unutra, voda. I morate ju izvaditi s ovim takđevim čeličnom posudom. A ovdje gore već se vidi malo kroz granje, crveni krov. Tu gore je kućica. Još vjerojatno par metara. I vidi se da dolazimo do kuće jer je staza šira i veća i ravnija i bolja i sve. Više toga događa. Evo nas još malo. Studenka. A još neka kuća. Evo je.
Radoj, neka skela. Evo, Bokšić je, tamo smo mi stigli 30 minuta, Sveti Mihovu 2 sata. To je naš cilj, pozdrav stigne. Veliki Šibenik, 2 sata. Samo to je drugi veliki Šibenik, ne s Biokova, nego ovdje sa Vrgoračkog gorja. Evo, tamo ćemo nastaviti prema vrhu. A sad idemo pogledati kuću. Ova prva su samo neki ostaci. Ova druga prava kuća. Još se radi na njoj. Metar. Nešto se mjeri tako. Da, zatvorena. Naravno. Evo nas. Hrvatsko-planinarsko društvo Vrgorac. Još jedna kanta. Švalu. Planinarska kuća. Ovo je prvi put da nema ono od HPS-a. Nego je više od Vrgorac planinarskog društva. Sklonište. To izgleda bilo sklonište. Evo ovdje je voda, pri kraju je. Da vidimo ovdje. Čekaj, ima zatvoreno. Šalteri. Zatvoreno, sve je zatvoreno. Možda je ovdje sklonište. Ne. Ovdje je gotovo. Ali ne, ne ide. Onda nema skloništa, onda je samo kuća. A, to je ovdje ovdje. Evo, sve sam vam pokazao. Mislio sam da je negdje sklonište. Da je negdje su otvorena vrata za skloniti se, ali nije. Sve je zatvoreno. Evo. To je to. Znači, vidjeli smo kuću. Neke naljepnice, Vrgorac. HPD Milengrad Budinšćina. To im je moje društvo. Ništa, to je to. Idemo ovdje dolje i desno prema vrhu. Idemo, hodamo, a tamo palje prema prijevoju. I evo jedan lijep pogled na cijelu planinu i cijeli ovaj kut ćemo hodat. Mi ćemo vjerojatno ovdje dolje krenuti sve po ovom vršnom dijelu, skroz gori do vrha. Pretpostavljam. Evo, pa da vidite. Znači, uskoro dolazimo do glavnog dijela. Idemo, nailazimo na još jednu kućicu. I ovdje lijevo čak još jedna. To mi je bilo dvorište. Ovdje je sad dosta teško zahodati.
Ima puno paučine i puno, vidite, ovakvog granja i svega. Baš je zarasulo jako. The doors, vrata. Ovdje je druga kuća. Probijamo se kroz ovo. Raslinje. Ja sam očekivao da je ovo najlakši dio. Jer nema ustanovni ništa. Na karti je kao 800 metara nadmorske visine. Više manje cijelo vrijeme. A zapravo je ovo jedan od gorih dijelova jer je sve puno raslinja. Da, sad moramo evo tamo ravno. Opet se probijati kroz ovo suhu travu koja će nas ogrepsti po nogama i upast nam u gojzerce. Idemo, prolazimo evo tu kroz tu u dubinu i tu unutra je to veliko raslinje. Sad polako izlazimo i ovdje tamo vidimo naselje. To su bokšići, tamo smo parkirali. A ovdje gore negdje lijevo je kuća. I tu je loša staza. Tamo se čuje i pas laje. A mi nastavljamo ovdje ravno. Blizu smo ovog prijelja već. I sad vidite u čemu je problem. Problem je kad prođete to, onda vam ovako se uhvate razne ove trave i sve. I onda vam to ulazi unutra i onda vas cijelo vrijeme pika i bode. To je problem s tom visokom travom. Trebao sam odmah staviti duge hlače. Iako i onda vam, ako vam se malo podignu, onda vam opet isto ulazi unutra. Paučina, ali nema pauka. Ne znam baš da je ovo glavna staza, iako je tu planinarska kuća. Ovo je zgodno sporedna staza. Vjerojatno glavna staza tamo iz podastina. Evo gdje previše je raslinja, znači slabo ljudi. Puno paučine i sve. Ja sam baš mislio da idem od preko planinarskog doma jer će biti bolja staza. Svi idu preko planinarskog doma. Da. To je to. I onda vam se zaplete za ruke i noge i sve. I onda ne možete se riješiti cijeli dan. Cijeli dan su vam negdje po vama komadi paučine. Strelice. Ulazimo u ovaj šumarak. Ne znam koliko je sati. Ako je 11, onda ću morat staviti dugu majicu, dugu hlače, kapu, rukavice. Da me sunce ne sprši. Ispred nas su neki znakovi, pa idemo to vidjeti. Šteta da nema staza direktno za bokšiće. Da ne trebamo ovdje tamo do kuće. Staro selo Pivci, to je ovo unutra valjda. Vidimo ovdje tu. Podastine, to nije to. Tamo su podastine. Evo, sad kreće uspon.
Da vidimo vrijeme, ako ima, ima. Sat je 30. Tu gore. Idemo, penjemo se i dosta je loša staza i strmo je i puno kamenja i visoka trava. I onda sam pogledao na moje ruti. I ovo je zapravo prečica. Da smo išli još tamo dalje i onda na vrh, onda bi išli po pravoj stazi. Vidite naselje Pokšić. Idemo tu gore i nadam se da ćemo uskoro doći na bolju stazu. Idemo. Penjemo se, još nismo došli na glavnu stazu i vidite ovdje je baš strmo, strmo i po kamenju i svukut. I došli smo sve od dolje, od nekud. Tamo lijevo više. I mi smo išli najstrmijim dijelom, tamo. Prema one kući studenki. Ima i sunca dosta, bliže se podne. Evo, nekud gore moram on staviti. Prvo ovdje, pa onda desno. Ništa, idemo dalje. I napokon smo izašli na glavnu stazu. Evo, tu dolje je glavna staza. Vjerojatno negdje na onom prijevoju se dođe desno od podastina. Dolje su neka naselja. Kud smo se mi tamo od dolje, kad se penjete ovdje do ovog prijevoja, to je najgore salto. A ovo je Matoket i vrh Sveti Rok, to imate isto na kanalu. U biti sad već imate više manje sve vrhove. Ne znam da još koji fali opće. Pogotovo u trenutku dok ćete vi to gledati. Sad idemo po glavnom putu, negdje ovdje gori. Već smo skoro kod vrha. Sve smo prošli po... Ali to nije pravi, ima poslije još jedan. Tak mi se vidi. Ali smo puno prošli po ovom donjem dijelu. Lijevo. Ovdje je oznak. Dolje je za kuću. Kuću vidite tamo. A naselje je desno. I to je to. Idemo ovdje dalje gore prema vrhu, idemo. Prošli smo evo s onog lijevog dijela, tamo je kuća, planinarska naselje, Bokšići. I ovdje napokon imamo pogled na ovu drugu stranu, vidimo Matoke, dolje iza je Vrgorac. Lijevo je već Metković, mislim da Metković. Ovo ispred nas dolje su Zavojane. Ravno je čvor Rašća, tamo sam se ja danas isključio ujutro. A u daljini mislim da je čak Biokovo, možda Mosar, ali mislim da je ovdje Biokovo. Ovo je u ravnini Vrgorca. Mosar je gore malo dalje. To ćemo možda sve bolje vidjeti s vrha. Evo sad idemo ovdje već više po sredini. Prema vrhu još imamo nekih, mislim da 270 metara, tako nešto. Sad smo prošli, smo 1000 metara nadmorske visine. I ova prečica je bila 200 metara uspona. Znači dolje iz one nizine, do ovdje je 200 metara uspona. Strmog. I tu naravno na ovom prijevoju, naravno da puše vjetar, tu valjda uvijek puše. To je to i dolje kad gledate s autocestom da vidite ove stijene, nevjerojatno to je na thumbnailu, vidjeli ste prije nego ste kliknuli na ovaj video, vjerojatno će biti taj thumbnail, znači to je Sveti Miholu, to je ova planina. Sad mi stojimo na tome što ste vidjeli na thumbnailu, znači ovo dolje su samo stijene. I Zavojane. Ok, idemo dalje prema vrhu, nastavljamo. Strmi dio, čini se neke stijene. Gotovo na rubu penjanja. Da vidimo
koliko je teško. Pa da znate, dosta, dosta je teško. Da. Može se, ali malo se morate pomoći s rukama. A to je meni malo teže kad držim kameru u ruci. Prošli smo prvi dio, idemo dalje. Vidite, malo teže je ovdje. Idemo. Došli smo na onaj prvi vrh i sad tek vidimo gdje je pravi vrh. Evo, posljednji puš. Još nekih 140 metara do vrha. Ovdje je već jako, jako spektakularan pogled. Dalje sve vidimo. Ovo je kao taj prvi vrh, ali nikad vam nije prvi. Uvijek je prvi, pa još jedan, pa još jedan i tako. To je znači Sveti Mihovil, evo tu gori. Idemo sad još posljednji puš do vrha i to je to. Idemo i kao što sam, ne znam da sam rekao, ali ponekad se da pretpostaviti. Evo sad smo na ovom vrhu kojeg sam vam pokazivao i još jedan vrh iza toga. Znači prvi, drugi, ovo je treći gori vrh. Valjda je to vrh, ne znam, vidjet ćemo. Ali ako je bilo 140, sad je možda još 70 metara visinskog uspona. Evo, samo da znate da ide 1, 2, 3, da se ne iznenadite. Evo, idemo dalje prema vrhu. Tadam, Sveti Mihovil, 1245 metara. Evo nas, stigli smo, znači treći vrh je. Evo, tu smo, vrh Sveti Mihovil, ili Mihovil, kako već hoćete. Tu je vrh. Tu je moja torba. Vrh je u nekoj zavjetrini, ovdje je nešto slabiji vjetar. I možemo odmah s pogodom i panoramom. Evo ovdje je žik. Ajde još da vidite žik. Još ga nisam uzeo, ali budemo. To je to. Vrh Sveti Mihovil, jako su lijepe pogode. I sad ću vam sve pokazati planine. Nisu baš onako kako sam od dolje mislio. Evo, tu smo stigli. Dolje je drugi vrh, još niže je prvi. Prvi, drugi, treći. Mi smo na trećem. Da znate kad dolazite. Evo, jug, pogled na jug, Matokit. Sveti Rok planina, lijevo. Iza nje je Vrgorac, lijevo je Metković i dolina pokraj Metkovića. U daljini su, ne znam, neki vrhovi u Bosni i Hercegovini. Evo, idemo tu. Neka kao jama. A vjerojatno nije jama. Ovaj tu vrh ne znam kako se zove. Čak je više nego smo mi. To je možda, ne znam. To je Sveti Mihovil. Ne, to je Veliki Šibenik možda. Ono dolje vidimo stalno smjerokaze. To je možda taj vrh.
To je pogled prema Bosni i Hercegovini, znači pogled prema istoku. I onda idemo ovdje, pogled prema otprilike sjeveru. Još neki vrhovi gore, vidimo cestu, makadam. U daljini je neki grad, ne znam točno koji. I tamo vidimo vrh, to je vjerojatno Dinara. Možda nema, nije dovoljno čist zrak, ne vidim kakvi je rub. Možda je promjena. I gore su dvije dinare i promjena i kamešnica. A ovdje je, ovdje je Biokovo. I pogled vidite još na ostatak ove planine gdje smo mi. I autoput, gore je Sveti Jure, tamo smo bili, imate, vidite, bili smo na svim ovim vrhovima, više manje. Osim ovog tamo desno Šibenik. Ima gore jedan veliki Šibenik. Sad ćemo ovako, ću samo malo. Znači, to je sve Biokovo. To je sve Biokovo. Sveti Jure. Ovdje negdje bliže nas je Kimet. Tu je Prevoj. I tamo iza je Makarska. I onda ovaj ovo vrhove i u daljini koja vidimo su otoci. Ovo je Hvar. I onda tamo još dalje od njega je Korčula. A ovdje lijevo, ne ovo ispred nas, to je još dio Biokova, to je vjerojatno velika kapela i Sokolić. Znači, a negdje vidim Biokovo, negdje vidim Rilić. Sad ne znam zašto je to tako. A iza njega tamo u Izmaglici vidite Pelješac i vrh Sveti Ilija. E, sad sam mi ovo napravio. Sveti Ilija. Velika kapela. Kao što sam rekao, ovo je u sredini najviše, blizu do nas. Gdje nam je Sokolić. Ne pokazuje ga. Znači, Rilić, Pelješac, desno Korčula, ovdje je Hvar. I ovdje bliže Biokovo. I tu je opet pogled dolje prema Ravči, prema Zavojanama. Malo desno su Zavojane. Matokit i Metković. Sad ovdje da vidimo ovako. Ovdje ne pokazuje. Čudan je ovaj pick lens. Ali ovdje tu sam ga istrenirao jer me zanimaju oni tamo u daljini vrhovi. Znači ovdje u blizini su Sveti Jure. Kako to pokazuješ? Vidimo onda ovdje ovaj. Sad je tu Sveti Jure. Ja. Šta da ovih tamo u daljini. Veliki Drežan je Stražica, ali to je tu bliže. Da vidimo. Dobro, mogu gore opet nekako istrenirati. To možda ima više view-ova ili nešto. Da probamo ovako. E, ovako je. Velik
neki Troglav. Znači, tamo je Dinara. Kimet, ovo nije Kimet. Nije baš. Velika mačka. Oštruljak. Grbojica, borovik. Gredina, kravlja glava, oštruljak. ne znam, to mi piše, a vidite sami. Sad, ali to točno ili nije, ne znam. Ja, ovaj Picklens je baš čudna aplikacija. Evo, pokušao sam vam pojasniti. Pa tamo u izmaglici ne vidim baš koji su vrhovi. Znam da bi trebala biti Svilaja, Dinara, Kamešnica, Promina. U hrvatskom dijelu. A lijevo gore iza Biokova Mosor. Ali sad... Tako se vidi. Vidi se tako, malo je izmaglica, pa ne vidim baš kako izgleda koja planina. I po izgledu bi ih prepoznao. Ne znam. Ako je ono gore Troglav i Dinara, onda je ovdje tu Kamešnica desna. A Prominu tamo u daljini možda niti ne vidimo. Evo, to je to. Nadam se da vam se sviđa. Sveti Mihovo. Za moju knjižicu je to naknadno dodan vrh. A ako ste nedavno počeli obilaziti, za vas je to standardni vrh. Ja sam počeo prije 5 godina, pa već su se, neki vrhovi su se izbacili, neki dodali i tako. Ali ja sam obišao sve koji su izbačeni. I sad sam već obišao puno i ovih naknadno dodanih. Da. Najviše mi nedostaje tamo otok. To će biti za kraj. A dolje vidite naselje u koje se moramo vratiti. Bokšići. I lijeva kuća. Planinarska. To je to. Evo, mala pauza dok vi gledate Sveti Jure na Biokovu. Gore u sredini. Pa ćemo, ja uzmem žiki, slikam se i onda se vraćam. Evo, pauza. To je to. Evo, gore je vrh. Još jednom pogled prema Svetom Juri. Idemo polako natrag. E, sad moramo vidjeti kućemo natrag. Bilo bi lijepo, iako ne vjerujem da se to može, ali kad bi mogao direktno tamo prema selu, ne prema planarskoj kući. Ali na Komutruti nema ni jedna takva staza. Malo iznenađujuće, po toj stazi bi se mogao dolje do... se zove ovo naselje dolje desno. Bilo je tam znak. Pod nešto. Pod gredina, nije. Pod stine. Znači da se može prema, od pod stina prema naselju tamo. Ne znam, vidjet ćemo. Evo, za Vojane. I rafća. To je to. Idemo polako, se spuštamo. Evo, nijednog oblaka ovdje. Kako je ovdje dobro, a? To je to. Idemo, spuštamo se, vraćamo se. Spuštamo se. I ne znam da vidite iznad nas.
paraglajder. Digao se baš brzo, malo prije bio ispod nas. Sad je već iznad. Ne znam zašto je ova crta od sunca. Ovdje od dolje se digao, bio je tu dolje. I samo i već je iznad nas. Znači, dobro je, diže se topli zrak, dobre su struje. Kako se lijevo desno ljulja. Nadam se da se vidi dobro na kameri. Ja uživo ga vidim jako dobro, kao da je pokrije mene skoro. To je dobro mjesto za paraglajder. To se ovdje digao i sad će tamo na more otići. Sad ide tamo na more, onda će se možda vratiti. Da je to moguće da ima toliko uzgona. Ne znam. Tu dolje se vraćamo i spuštamo. Pod stine i zavojane. Pod stine su možda ovdje tu skroz dolje. Možda sve gore više, ne znam. Evo, to je to. Pokazao sam vam paraglajder. I sad se vraćamo ovdje dolje. Ovo je drugi onaj vrh, onda prvi i onda idemo dolje. Idemo. Spuštamo se, evo jedan pogled iz drugog kuta prema dolje. Prema dolje. Vidite da imamo još dosta spuštenja. Evo, od gore smo sišu. To je to, idemo dalje. Već smo kod kuće, Studenke. Evo, stavio sam sad ovdje naprijed beč. Inače ga imam tu sa strane, pa možda ne vidite. HPD Milengrad Budinšćina. Evo, HPD Milengrad Budinšćina, tu kod Studenke. Vrgorac. Sve su uglavnom tu s juga. Podgora, Imotski, Split, Ljubuški, Solin, Planinorci, pozdrav za Hrvoja Hešteru, ako je još uvijek u Pakistanu, Bitelić, Metković, Rab, Mostar, Jelinak, Makarska, Trilj, Makarska, Pisak, znači, sve najjužnije je Rab. Najsjevernije. Evo i sad vidite tu i ja nikad ne lijepim te naljepnice. Sad vidite i Budinšćina. Evo, već smo tu, znači, kod kuće. Brzo se vraćam jer nema ništa novo. Sve isto kao i kad smo išli gore. Samo istim putem, kroz Žbunje, kroz Makiju, probijamo se. Pa, nema ništa novo i zanimljivo. Eto je to i sljedeće su Bokšići, naselje i gotovo. I onda ono spuštanje s autom. Baš je dosta, gore mi je bilo na knapa. Dolje će biti još gore. Jer je onako jako uska staza i morate točno pogoditi serpentinu. Inače ne možete zaokrenuti.
a dolje vam je provalija. I jako je strmo. Znači, strmo je, serpentina, uska staza i provalija sa strane. I tako se vozite. Baš dosta, dosta zahtjevno. Ne mogu staviti van na auto kameru. Pripremio sam i složio sam si za... Pa da mogu na onaj krovni nosač staviti kameru. Ali nisam uzeo krovne nosače jer nisam imao mjesta u autu. Sam vozio puno stvari tu na Pelješac. Negdje pola pet je prošlo. Još malo pa će 5 sati. Više nije toliko vruće, a dosta je vruće. Dosta je vruće, to je voda. I popio sam svu vodu, ali nije prevruće. I ovdje smo u hladovini i tako. I stavio sam si kratku majicu i običnu kapu nelegionersku i vraćamo se. I tamo u autu imam 7 litara kupljene one, ne znam, nešto na Elane, o tak nešto. Ili studeno, ne znam, neku vodu imam. 7 litara one, flaše. Idemo, vraćamo se do Bokšića i onda spuštanje do Zavadaja, Zadvarja. To je to, idemo, vraćamo se. Natrag smo u selu, evo ovdje jako ugodno. Ova dva velika drva, tu gore mi je auto, tu gore pa desno. I puše neki lagani vjetar, čak hladan, baš je ugodno. O, tu ima i štednjak i sve, tu se još može živjeti. Niki Lauda predstavlja najbrže automobile svijeta. Zagrebački velesajam 20. do 29.12.1975. Evo ga, možete posjetiti Zagrebački velesajam. Tu je reklama u centru, pa evo. Evo, to je to. Tu smo centru naselja Bokšići. Idemo ovdje, gore, ovdje uopće mi se ne ide, ovdje baš ugodno. Nema sunca, vjetar, baš je ugodno. Ali moramo dalje, još jedno naselje. I tada da dam, tko je tu, kr. Evo ovdje gore, ja mislim, jedini čovjek koji živi u selu. Ovo ima i kokoši. Tu su znakovi. I ovdje smo mi. Sad nas čeka spuštanje. Ajde, ima i ovdje hladovine. Evo vidite. Tako. Probat ću vam, ako još imam baterije, ne znam, tu dolje snimiti. Da malo vidite povratak. Evo ga. Malo mi je leća prljao. Valjda će biti dobro. Ne mogu sad u trenutku snimanja drugče. Idemo ovako. Da vidimo. Ruta. A tu smo.
zaustavljamo kao i uvijek. 1 sat 35 minuta, 7,07 km, 4,5 km na sat. 540 metara uspona. To mi je malo čudno. Jer smo krenuli s visine od 750 i bili smo na 1250. To je 300 i 200, 500. A dobro, možda jeste. 300. Da, možda jeste 540 metara. Evo ga, još jedan vrh obiđen. Nadam se da ste uživali. Zanimljivi pogledi. Zanimljiv vrh. Evo, Sveti Mihovo. I to je to za danas. To je to za danas. Evo, ako vam se video svidio, kliknite like. Pretplatite se, pogledajte još neke od mojih videa i podržite me. Sad imate ispod, gledate. Čak hoćete vidjeti neke od tih videa, ja više van Hrvatske ne mogu si priuštiti, pa evo, ako hoćete, svako članstvo neki bodovi i onda ako imamo dosta bodova, onda će biti neki od ovih vrhova ispod. Evo, to je to. Još jednom Mihovu i to je to za danas. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.